stigne spas u taj sretan blažen čas. Svemu svijetu nikne spas. Dobri ljudi, dobro nam došli na naš trg Bana Josipa Jelačića, na gradsku svečanost paljenja prve adventske svijeće na našem Manduševcu. Pozdravljamo večeras s nama najprije zagrebačkog gradonačelnika, gospodina Tomislava Tomaševića. Potom izaslanicu ministrice turizma i sporta, gospođu Moniku Udovičić. Predvoditelja današnjega obreda, monsinjora Zlatka Korena. Predsjednika Gradske skupštine grada Zagreba, gospodina Joška Klisovića. I direktoricu turističke zajednice grada Zagreba, gospođu Martinu Binenfeld. Dragi Zagrepčani, drage Zagrepčanke, dragi gosti našega grada, advent ponovno blista punim sjajem. Zagreb otvara svoja vrata i pjeva najljepše pjesme. Advent je lagana šetnja s najmilijima, osjećaj topline unatoč hladnoći u zraku, radost darivanja i vjera u bolje sutra. Zagreb otvara vrata parkova, trgova, muzeja. Koji su dijelovi našega grada posebno pripremljeni za advent? Vidjeli ste Zrinjevac, Tomislavac, Europski trg, Jelačić plac, Strossmayerovo šetalište i park doktora Franje Tuđmana. Na svim je tim mjestima i pjesma, i to ona zagrebačka. Zagrebačka božićna pjesmarica čuće se ove godine u koncertnim dvoranama i crkvama, u muzejima i foajejima. Glazba će dolaziti iz gradskih balkona, ulica i trgova. Božićno raspoloženje prožit će i predstave i izložbe. A djeca? Pa tko više uživa u Božiću od onih najmlađih, jer oni znaju cijeniti božićnu radost i čaroliju. I zato će se samo za njih kreirati posebni programi u kojima će uživati, koji će ih nasmijati i s njima podijeliti uzbuđenje zbog božićnih poklona i kolača, a one malo starije podsjetiti na to kako je divno biti dijete. Advent je i u zoološkom vrtu, uz likove Ivane Brlić-Mažuranić, pa advent na sveučilištu, pa obrtnički advent, pa dar Maru Ilici humanitarnog karaktera. Mnogo je toga, mnogo svjetla, mirisa, okusa, topline. Toga i još više od toga ne bi bilo bez talenata, znanja, umijeća, rada i predanosti mnogih. Pa spominjemo tek neke. Pročelnike i djelatnike gradskih ureda, zavoda i službi. Turističku zajednicu grada Zagreba. Zrinjevac, Čistoću, ZET, policiju, medije i mnoge druge institucije koje sudjeluju u stvaranju adventskog ozračja.
Ne zaboravimo i naše odlične zborove i kudove, kao što je i folklorni ansambl Studentskog kulturno-umjetničkog društva Ivan Goran Kovačić, koji je već pjevao, a s kojim ćemo pjevati u idućih pola sata. Dakle, zamolit ću sada najprije da nam se pridruže ovdje na istaknutijem mjestu. Najprije gradonačelnik grada Zagreba, gospodin Tomislav Tomašević. Pa dođite, osmore ga. Predvoditelj obreda paljenja adventske svijeće i izaslanik zagrebačkog kardinala monsignor Zlatko Koren. Izaslanica ministrice turizma i sporta, gospođa Monika Udovičić. Ste tu? Predsjednik Gradske skupštine grada Zagreba, gospodin Joško Klisović. I direktorica turističke zajednice grada Zagreba, gospođa Martina Binenfeld. Dakle, već godinama dolazimo u ovo vrijeme na naš Jelačić plac da bismo uživali u ovako brižno pripremljenom adventskom vijencu na našem Manduševcu. Monsignore Koren, molim da počnete s obredom. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Radujte se u Gospodinu uvijek, ponavljam, radujte se, Gospodin je blizu. To su riječi svetoga apostola Pavla upućene zajednici kršćana u Filipima. Njegova je briga, Pavlova je briga da kršćani ne izgube radost. Gdje je Krist, tu je radost. Jer on je u svome rođenju pokazao veličinu Božjega čovjekoljublja. Isusov silazak na zemlju u ljudskim je očima bio sasvim običan, nezamjetan, gotovo neugledan. Ni njegovo djelovanje među ljudima nije očitovalo željenu moć i silu Božjega izabranika. Umjesto očekivanog pokazivanja sile i moći, Isus se predstavlja u služenju. Isus oko sebe okuplja odbačene, bolesne, grešne najmanje. Vrata Božjega kraljevstva Isus otvara svima, poziva sve. Molimo mudrost Duha Svetoga da umijemo uvijek čuti Božji glas i da ga možemo prepoznati u dijelima ljubavi kojima pokađa moj i tvoj život. Katkada je potrebno samo malo ljubavi da bismo mogli zamijetiti dobro koje je u nama i među nama. Katkada je potreban samo mali plamen Božjega svjetla da bismo obrijali hladnoću naših odnosa. Otvorimo se Božjemu svjetlu koje grije srce i rasvjetljuje pogled vjere. Pomolimo se. Bože, Tvoja je riječ svjetlo našim koracima, radost i mir našim srcima. Nastani se u našim mislima i bdi nad našim djelima, da sav naš život bude blistav i znak Tvoje blizine za naše bližnje i sve ljude koje susrećemo. Gospodine, budi nam svjetlo na putu života. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Poslušajmo Božju riječ. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Rimljanima. Braćo, što je nekoć napisano, nama je za pouku napisano. Da po postojanosti i utjesi i pisama imamo nadu. A Bog postojanosti i utjehe dao vam da međusobno budete složni po Kristu Isusu, te jednodušno iz jednoga grla
slavite Boga i Oca Gospodina našega, Isusa Krista. Prigrljujte jedni druge, kao što je Krist prigrlio vas na slavu Božju. Krist je velim postao poslužitelj obrezanika za istinu Božju, da ispuni obećanja dana ocima, a pogani da za milosrđe proslave Boga, kao što je pisano. Zato ću te slaviti među pucima i psalam pjevati tvome imenu. Riječ Gospoda. Bogu hvala. Draga braćo i sestre, draga djeco, sve vas od srca pozdravljam. Mi imamo ime i prezime. Ime nas na neki način opisuje, a prezime čuva uspomenu obiteljskoga trajanja. Uz to naše darovano i pomno odabrano ime naslanja se i ime naselja ili grada u kojemu živimo, zemlje i naroda kojemu pripadamo. Kada se obraćamo drugima, onda prije imena pišemo poštovani, cijenjeni. Kada želimo doznati ime koje nosi određena osoba, u pitanju govorimo: molim vaše vrijedno ime, molim vas, recite mi svoje cijenjeno ime. Nije jednostavno opisati vrloga učitelja ili profesora, ali ono što je sigurno: dobar učitelj na prvome mjestu dobro poznaje svoje učenike, zna kako se zovu i uvijek, baš uvijek ih oslovljava imenom. Od davnine Zagrepčani se trude poznavati ulice i trgove voljenoga grada. Trude se naučiti njihova imena, te znati po kome ih nose. I po tim mislima dolazim do Došašća ili Adventa. Premda nije pristojno pitati nekoga za godine, izuzetno je pristojno znati kada nešto počinje i do kada nešto traje. Vjerujem da ovim svetim danima želimo ponoviti, ili ako ne znamo, naučiti što sve u sebi nosi, te koji je sadržaj Adventa ili Došašća. Crkvena godina započinje božićnim ciklostom, a isti se dijeli na Advenat ili Došašće, te na božićno vrijeme. Došašće započinje upravo sada.
dok čašće započinje u predvečerje prve nedjelje od 4 nedjelja prije Božića i traje do predvečerja Božića. A božićno vrijeme od svetkovine Božića do nedjelje po svetkovini Bogojavljanja do blagdana krštenja Gospodinova. Došašće vrijeme iščekivanja, obraćenja i nade. Iščekujemo punizan Spasiteljev dolazak u naše smrtno tijelo, iščekujemo i njegov drugi slavni dolazak na koncu vremena. Došašće nas vodi Božiću. Tu su prorok Izaija, Ivan Krstitelj i majka Marija. Tu su naše zornice. Svakoga jutra slavimo mise zornice i kroz njih i po njima nošeni zajedništvom, pjesmom i slušanje Božje riječi otkrivamo duh došašća. Dragi prijatelji, mnogi naši sugrađani već su otkrili ljepotu došašća koje oblikuju i nadahnjuju zornice. Možda je trenutak da pokušaš i ti. Od Kaptola 28 u sjeni prostorom ranjene katedrale te u svim zagrebačkim župnim crkvama započinjemo dane došašća misnim slavljem u 6 sati. I ako koji puta posustaneš, još nije sve izgubljeno. Tu je opjevana Ilica i na broju 1 kapelica ranjenoga Isusa i zornica u 7 sati. U došašću želimo biti obazrivi. Kako je lijepo kada pazimo jedni na druge. Tu je Caritas Zagrebačke nadbiskupije. I ne zaboravi, lijepo je biti obazriv. Dobro se dobrim vraća. Tu je praštanje i pomirenje. Tu se susreću Bog i čovjek, tu je majka i dijete. Bog je postao djetetom kako bi čovjek ponovno imao razloga radovati se i pjevati. I kako bi radost postala Bogu. U došašću nas nosi, izgrađuje i oplemenjuje zajedništvo. Dobro je, čak jako je dobro da se fotelje, mali i veliki ekrani, pametni telefoni pod navodnicima malo odmore. Da u razgovoru, druženju, šetnji, šali i pjesmi budemo zajedno. O kako je lijepo vidjeti majke i očeve, djecu i mlade, bake i djedove, rođake i prijatelje, kako hode zajedno. Kako hode zajedno našim ulicama i trgovima. Možda je i to prilika da upoznamo duh naših ulica i trgova. Upoznajmo ih, naučimo njihova imena, otkrimo njihov identitet. I za kraj želim ti pomoći. Srešćeš tu Tomislava kralja, kralja jedinstva juga i sjevera. Proći ćeš kraj velikog biskupa Strossmayera, biskupa kulture, znanja i dobrotvornosti. Vjerujem da ćeš sjesti kraj Matoša i on će ti sigurno šapnuti i dok je srca biće. Tu je i Jelačin Žban koji za Zagrepčane nikada nije otišao, on je navek bio tu, te se i vidljivo vratio s našom slobodom. I pođi k crkvi Svetoga Marka. Mnogi gradovi u svojim njedrima čuvaju mnoga blaga. No Zagreb ima što gotovo nitko nema. Na svojoj središnjoj crkvi svoj grb i grb mile domovine. I Šenoa je
ove godine okružen adventskim događanjem. Slušaj ga, da svijet je cijel, sve bijel i bijel. I uspni se na kaptol. Danas smo nju, Isusovu i našu majku Mariju, okitili pobjedničkim vijencem, nju ženu nade i iščekivanja. I reci joj svoj hvala i svoju prošnju, šapni joj molitvu. Gospodine gradonačelniče, drage Zagrepčanke i Zagrepčani, sestre i braćo, dragi prijatelji, želim ti da u ovom došašću postaneš ljudima svjetlo. Tada ćeš za njih kao i svijeća postati izvorom života i ljubavi. Bilo nam blagoslovljeno došašće. Zahvaljujem monsignoru Korenu. Moram samo reći da iako nije pristojno možda pitati za nečije godine, pristojno je pitati za godine ovoga grada, pa raspitajte se koliko Zagreb ima godina. Ali o Zagrebu govorit će nam i dobro poznato ime i prezime ovoga grada, zagrebački gradonačelnik gospodin Tomislav Tomašević. Poštovana izaslanice ministrice sporta i turizma, gospođo Udovičić, poštovani izaslaniče kardinala zagrebačkog monsignore Koren, poštovani predsjedniče gradske skupštine gospodine Klisoviću, poštovana direktorice turističke zajednice grada Zagreba, gospođo Binefeld. Dragi sugrađani i sugrađanke grada Zagreba, dragi gosti, dragi turisti, dragi svi koji ste se danas okupili ovdje na trgu Bana Jelačića pored našeg Manduševca. Meni je iznimna čast da mogu biti s vama prilikom paljenja prve adventske svijeće uoči sutrašnje prve nedjelje adventa. Doista, kao što znate, ovaj obred, ova tradicija, četiri adventske svijeće predstavljaju četiri stvari koje su nam danas itekako u ova doba itekako potrebne. Prva svijeća predstavlja nadu, druga svijeća predstavlja mir, treća svijeća predstavlja ljubav, a četvrta svijeća predstavlja radost. Sve to itekako u ova teška vremena nam je danas potrebno. Posebice možda ova druga svijeća, svijeća mira, jer se nalazimo u gradu unutar kontinenta, unutar Europe, gdje, nažalost, ove godine bjesni rat. Znači, u ovoj godini adventa i dalje imamo, nažalost, rat u samoj Europi i imamo ljude koji su morali napustiti svoje domove. Tako da, u ovo vrijeme adventa želim prije svega svima, naravno, radosti, naravno da se zabavite, želim vam svima ljubavi, da budete dobri prema svojim bližnjima, prema svojim najmilijima, ali isto tako da učinite nešto dobro za one kojima je pomoć najpotrebnija. Vi ćete sami prepoznati koji su to ljudi i sami ćete odlučiti koji će to biti čin vaše dobrote. Za kraj želim vam svima mirno mirno doba adventa, puno, znači, nade, ljubavi i radosti. Hvala vam svima što ste došli. Zahvaljujem i gradonačelniku i sad još monsignore Koren, završni blagoslov. Da bude mir među nama, u nama i u cijelom svijetu, izmolit ćemo molitvu Gospodnju. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Svemogući Bože, radosno iščekujemo dolazak Tvoga Sina među nas. Njegovo svjetlo sjajilo je u svakom trenutku ljudske povijesti. Daj da se paleći ovu svijeću i ove svijeće u svakome od nas, u našim obiteljima, u našem Zagrebu,
i u cijeloj našoj zajednici umnaža svjetlo vjere, život milosti i žar ljubavi, kako bismo bili spremni za Kristov dolazak u slavi i za ulazak u njegovo kraljevstvo svjetla. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Blagoslivljajmo Gospodina. I vrijeme je da se ta prva adventska svijeća upali. Gradonačelniče, Manduševačka svijeća je spremna. Izvolite, ovo je svjetlo, znak naše molitve, ponajprije blagoslova. Večerašnjega druženja čuti jednu kolendu, i to kolendu iz Hrvatskoga Zagorja. Kolenda je bila način čestitanja. Čestitao se imendan ili se čestitao neki blagdan koji je bio taj dan. I nekad su koledari, tako se zovu čestitari, išli od kuće do kuće i pjevali. Mi, nažalost, u Zagrebu zbog brojnih kuća i brojnih ljudi ne možemo baš ići od kuće do kuće, ali možemo tu radost pjevanja i druženja ponijeti u naše zagrebačke kvartove. Pa još jedna pjesma za kraj, Koleda iz Hrvatskoga Zagorja.